dragi moji, opet smo zajedno, opet osluškujemo Božju riječ ispod hrasta Mamre, ispod Isusova križa, znak novog saveza. Evo, današnji naš susret sam naslovio brak, poligon svetosti. Ima tu jedan poduži tekst, Lukina evanđelja, druga glava, drugi redak do 35. retka. Srdačno preporučujem da pročitate taj redak kao domaću zadaću. Vidjet ćete puno toga, ja ću samo naglasiti neke stvari. Taj tekst opisuje sve to što se događalo svetoj obitelji, što se događalo Mariji i Josipu, što se događalo malom Isusu. Brak, poligon svetosti. Idemo u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče, daj da shvatimo Tvoju riječ, daj nam svoga duha, jer Tvoje su riječi nadahnute Tvojim duhom. Ti si tako htio da čovjek zapiše ono što je tebi bila želja objaviti ljudima, objaviti sebe. Hvala Ti na tome. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i uvijek vjekova. Amen. Dragi moji, ja ću odabrati samo Šimunovo proročanstvo koje onako dosta pokazuje i otkriva sve što se tada događalo u ono doba. A svakako pozivam vas da pročitate najbolje cijelo drugo poglavlje. Živio je tada u Jeruzalemu čovjek po imenu Šimun. Taj čovjek, pravedan i bogobojazan, iščekivaše utjehu Izraelovu i Duh Sveti bijaše na njemu. Objavio mu Duh Sveti da neće vidjeti smrti dok ne vidi pomazanika Gospodnjega. Ponukan od duha dođe u hram i kad roditelji unješe dijete Isusa da obave što njemu propisuje zakon, primi ga u naručje, blagoslovi Boga i reče: sad otpuštaš slugu svoga gospodaru po riječi svojoj u miru, da vidješe oči moje spasenje tvoje koje si pripravio pred licem svih naroda, svjetlost na prosvjetljenje naroda, slavu puka svoga izraelskoga. Otac njegov i majka divili se što se to o njemu govori. Šimun ih blagoslovi i reče Mariji, majci njegovoj: ovaj je evo postavljen na propast i uzdignuće mnogima u Izraelu i znak osporavan, a i tebi će samo i mač probosti dušu, da se razotkriju namisli mnogih srdaca. Brak, poligon svetosti. Iznova blagdan, kad bismo pogledali, jer to je čitanje od svete obitelji, znači blagdan, u katoličkoj crkvi, taj blagdan uvijek za svakog propovjednika je izazov. Treba pronaći dobre riječi, potaknuti na uzajamni rast supružnika i djecu. Oni, znate, sve slušaju i sad ti moraš njih potaknuti. No, teško je, jer tu su mnogo obitelji ranjene. Tu gdje treba biti mjesto rasta u ljubavi, stvara se pakao mržnje. Takve su obitelji. Ne kažem da sve, ali svaka obitelj proživljava svoj poligon. I pomalo s nekom ljubomorom gledamo na Josipa, Mariju i Isusa, a da ja imam takvu obitelj, sve bi bilo drugačije, bajkoviti život, bez problema, jer tko ima problema kad su u obitelji Isus, Marija i Josip, kad je Sin Boži? Međutim, nije tako. Od samog početka je bilo napeto. Josip bio iznenađen Marinom trudnoćom, te bijeg u Egipat. Pogledajte što se tu događalo. Popis u Judeji i negostoprinstvo ljudi. A trebalo je biti toliko slatko, a nije. Marija i Josip imali su ipak mir u srcu, iako je bilo poteškoća. Ali oni su bili mirni u svom srcu. Oni su slušali Boga. Scena iz Marina i Josipova života u braku nalik su stvarno senzacionalnom filmu, nekom trileru. Ne znamo koliko su živjeli u braku. Sigurno su išli zajedno u svatove ili neke druge događaje, kao i mi. Ali evanđelje ništa o tome ne piše. Evanđelski izvještaji donose samo ono što je bilo za njih najteže. Zanimljivo, ne što je bilo najljepše za njih, nego što je bilo najteže. Razumijete? To je jako znakovito za sve nas. A mi bismo htjeli da bude high life. A mi bismo htjeli da bude bez problema. Ali pogledaj što kaže evanđelje. Prikazuje mjesta gdje je Mariji i Josipu bilo najteže. Naravno, iza toga svega stoji dobar ishod. Bog će se pobrinuti. Prije svega Marija i Josip bili su tako blizu Isusa. Oni su ga štitili.
Iako su svaki dan padali na njih njihovi problemi, novi problemi. Ljudi često pogriješe jer ona tražeći možda kaže sigurno će biti dobar, uredit će stan, zarađivat će. A on kad se priprema za brak kaže ona je najljepša, nema druge takve, sigurno će naš suživot ići u dobrom pravcu. I nije tu ništa loše u takvim izjavama, dragi moji. Ali to je taj početak, taj preokret, ja bih tako to nazvao, kada njih dvoje, evo, važi što će se dogoditi u braku. I tu već počnu problemi. Mi ne smijemo zaboraviti da je svaka obitelj vrsta poligona svetosti. Brak za tebe postaje mjesto gdje ti možeš biti svet i moraš biti svet. Prema tome ima tu mjesta i za razočaranje. Ali svakako to mjesto postaje mjestom zaštite za uzajemnu ljubav i djecu. U braku bi jedno drugome trebali biti pomoć. To nalikuje pomalo penjanju na vrhove planina. Podigneš li me kada upadnem i kad budem propadao? Često biva obrnuto. Još jednom to napraviš, odsjeći ću ti konop da padneš u provalju. Gledajući Josipa i Mariju, moramo prihvatiti da naša obitelj neće uvijek biti oaza mira i da ne gradimo neku kućicu za Barbie lutku. U obitelji će se stalno događati neka napetost. To nikoga ne treba iznenaditi. Ponekad je dobro da takva cigla ili onakva padne nam na glavu, da nas probudi. Ali tu su ona i on spremni darovati svoj život jedan za drugoga. I možda tvoj brak nikada neće biti za 5, ali i ocjena 3 i 2 su prolazne. Problemi u braku se događaju samo zato da naučiš ljubiti svoga muža ili svoju ženu. To je mjesto gdje postaješ svet. I ako nisi zadovoljan svojim životom, svojim bračnim drugom i sve bi promijenio, tvoj život u braku jest otkrivanje Boga. Najvažnije je to što Bog želi učiniti po tvome mužu, djetetu ili ženi koju možda ponekad ne shvaćaš. On te uči ljubiti. Možda situacije u kojima se nalaziš kao u nekoj gustoj šumi bez izlaza postaju za tebe putokaz za svetost. Iako je teško i najradije bi ridala cijelu noć i dan iza vele tuge i izgubljenosti, ipak skriva se put. Marija i Josip tražili su Isusa 3 dana. Marija je bila ispunjena mirom, ali kroz ta 3 dana osjećala je veliku bol u svom srcu. Moguće je da je mislila, a kad ga vidim, reći ću mu. To je bila teška situacija za Mariju i Josipa. Još jedan problem u nizu katastrofalnih događaja za njihovu obitelj. Možda je Marija s prenaraženjem gledala Josipa kao da mu je htjela reći, idi, traži ga. Istina, ovo su samo nagađanja, mi to ne znamo, ali mi tako reagiramo. Ja sam sad karikirao, napravio ono što možda u našim obiteljima se događa. Ali upravo ta teška situacija za njihovu obitelj, za Josipa i za Mariju, postaje blagoslovom. Marija i Josip nisu povjerovali đavolskoj laži. Nisu izgubili kompas. Svi bismo očekivali da će se Isus, nakon što su ga našli, ispričati. Ali on svojoj majci odgovara, što ste me tražili? Zar niste znali da mi je biti u onome što je oca moga? Teška obiteljska situacija, nestanak, nervoza, izgubljenost, često su prisutni u našim domovima. Ali, kao što je situacija iz Jeruzalema, postaje blagoslovom, tako i svaka tvoja teška situacija postaje za tebe blagoslovom. Kako? Jer Bog iz svakoga zla može izvesti dobro. On vidi tvoju čežnju za ljubavlju, vidi napor i nastojanje za spašavanjem supružnika ili djeteta. Isusova rečenica je ključ u shvaćanju paradoksalnih i teških situacija.
Marija pita Isusa, sine, gdje si? A on odgovara, zašto me tražiš? S ocem sam svojim. To nas može podsjetiti na situaciju nakon grijeha, kada je Bog u raju tražio Adama i pitao ga, gdje si? Adame, gdje si? Adam mu je odgovorio, bojim se tebe, sakrih se. Isus govori samo jednu rečenicu u odlomku koji opisuje hodočašćenje u hram. I to je rečenica novog Adama. U ocu sam, s njim sam, radim s njim, on me čeka. Zar ne znaš da tu trebaš i ti biti? Svaki brak ima rajsko podrijetlo. I zato postoje mjesto svetosti. Kroz svakodnevne oluje stiže se u raj. Zato brak je mjesto svetosti. Bog je poslao svoga sina da pokaže svakom čovjeku put. Isus preuzima svaki grijeh i svaku bračnu nedaću na sebe. On je već tada vidio tvoju želju za ljubavlju u obitelji i braku. Već tada kada ste sklapali savez, kada ste se vjenčali u crkvi. I poručuje ti da imaš pouzdanja u Oca. On vidi što se događa, ali te čeka da mu kažeš i da znaš da nad svime čuva On. Zato hrabro naprijed. Zahvaljujem sada i preporučujem Bogu svaki brak, sve vas koji slušate, koji čitate Božju riječ, koji gledate ovu emisiju, neka Gospodin skine s vas svako zlo, da kroz taj poligon kroz koji prolazite ovih dana, uistinu vidite izlaz, da vidite ljubav, da vidite Božju blizinu. I neka sve vas blagoslovi i sačuva od svakoga zla svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.